Već 5. godinu zaredom softverska tvrtka In2 s partnerima organizira Hospital Days konferenciju, koja se etablirala kao najznačajnija zdravstveno-tehnološka konferencija regije. Ove se godine prijavilo više od 700 sudionika iz Hrvatske i regije, mahom stručnjaci iz IT, medicinske i farmaceutske industrije, te predstavnici javnog zdravstvenog sektora i zdravstvenog osiguranja. 5. Hospital Days konferencija održava se pod pokroviteljstvom predsjednice Republike. U ime predsjednice Republike Hrvatske, Kolinde Grabar-Kitarović, zahvalio bi svima koji su na bilo koji način sudjelovali i koji sada sudjeluju u realizaciji ovih e-projekata. Proglašavam ovu konferenciju otvorenim i svim sudionicima želim ugodno i uspješno sudjelovanje. Tijekom dvodnevne konferencije sudionici će razmjenjivati znanja i iskustva, te upoznati trendove u zdravstvenoj industriji iz perspektive regulatora, pružatelja usluga i pacijenta. Važna tema konferencije jest i reforma bolničkog sustava, koja je neposredno povezana s financijskom održivošću i kvalitetom zdravstvene skrbi. Ova konferencija nije mogla doći u bolje vrijeme, dakle u vrijeme kad se doista sprema jedna opsežna reforma bolničkog sustava i tim je ona izrazito važna. Važna je za različite aspekte rukovođenja tim sustavom i ako govorite o cjelokupnom pozicioniranju Hrvatske na jednom regionalnom dijelu, mislim da je važnost, jer Hrvatska ima potencijal da bude vodeća zemlja za suradnju i pomoć zemljama koje se nalaze u našem okruženju da bi oni unaprijedili svoje zdravstvene sustave. Ono što pokušavamo napraviti već dugi niz godina, odnosno 3, i uspijevamo u tome je ovu cijelu priču regionalizirati. Dakle, ima i drugih predavača i susjednih zemalja i iz Europe, čime želimo poseban jedan naglasak staviti na to da možda nešto možemo naučiti od njih, a možda nešto oni mogu naučiti od nas. In the UK in particular, we're looking at how we can keep up with the rate of technology, which is always providing better healthcare, but of course it comes at a cost. That's true in Croatia as well, I know. Healthcare is a very, very important subject that touches the lives of the whole of the population. IT industrija pokazala se ključnom za napredak zdravstvene industrije, ne samo u pogledu unapređenja i optimizacije organizacije poslovanja, već i u samom postupku liječenja. Inovativne tehnologije olakšavaju komunikaciju s pacijentima te omogućavaju efikasniju dijagnostiku i terapiju. I'm going to be talking about the promise of telemedicine and telehealth, which is the application of 21st century technologies to improve the quality of care and certainly to reduce the cost of delivering that high quality health care. Through the smartphone and all the new technologies, we can improve the healthcare quality dramatically. We can reduce the cost of delivering that healthcare dramatically. Po stupnju informatizacije i povezanosti zdravstvenog sustava, naručivanja pacijenata i implementaciji sustava e-zdravstva, Hrvatska zauzima jedno od vodećih mjesta u Europi. Konstantne inovacije i nadogradnje osiguravaju lakši i efikasniji pristup zdravstvenim uslugama. Prije 6-7 godina je implementiran e-recept, sada implementiramo e-karton, radimo na portalu za pacijente, radimo na mobilnom portalu za pacijente, radimo na jedinstvenom kalendaru naručivanja, radimo na e-doznakama, radimo na e-uputnicama. Mislim da je benefit neupitan potpuno u procesu informatizacije za građane Republike Hrvatske, dakle naše osiguranike koji su gotovo svi građani. According to the view that I have in all the Central and Eastern Europe, which I follow, you know, from Croatia up to Russia, to Greece, up to the Baltics, Croatia is very advanced. I want to say that the healthcare here is well done. Optimizacija troškova uz istovremeno održavanje kvalitete zdravstvene usluge izazov je s kojim je suočen sve veći broj zdravstvenih ustanova u javnom, ali i privatnom sektoru. Kroz razna predavanja i okrugle stolove, stručnjaci su se trudili dati odgovor na pitanje je li potreban profesionalni menadžment u zdravstvu. Okrugli stol bio je posvećen rukovođenju u zdravstvu, odnosno osnovna je tema bila da li je potreban profesionalni menadžment u bolnicama. Ja bih rekao jednoznačan odgovor da. I mi naime
radimo više po starim uzorcima iz 50-ih godina i to je glavna prepreka za napredak bolnice. Ako stvarno pojednostavim, treba raditi kao dobra gospodarska tvrtka. Ključ je da upravljati u zdravstvu trebamo profesionalizirati, mogu biti doktori koji znaju ekonomska znanja pored medicinskih znanja, ali mogu i biti ekonomisti koji imaju medicinska znanja da bi upravljanje bilo uspješno. Uz predavanja i okrugle stolove, predstavnici IT i zdravstvene industrije imali su prilike na licu mjesta upoznati najnovija tehnološka rješenja i inovacije. Nakon 30-ak predavanja, 5 okruglih stolova i intenzivne razmjene iskustava s ključnim akterima zdravstvene industrije u Hrvatskoj i regiji, završio je prvi dan 5. Hospital Days konferencije. Sutra se bavimo tematikom javno-privatnog partnerstva, znači, odnosno privatnog zdravstva i kako to funkcionira u našoj zemlji u usporedbi sa nekim drugim zemljama iz Europe. Pričat ćemo o također nekakvim zdravstvenim sustavima budućnosti iz perspektive mjerenja učinkovitosti liječenja, što je izuzetno bitno i izuzetno trendi. Konferenciju zaključujemo jednom diskusijom koja bi na neki način obuhvatila sve ono što se dogodilo u ova 2 dana, a to je konsenzus za zdravlje i to sve skupa će Ivana Paradžipović provjeriti sa svojim panelistima i sugovornicama i mislim da će to biti onako jedan veoma zanimljiv zaključak konferencije i nova ljestvica za sljedeću godinu.